Tehnika spremna, jeste? Ide. Jeste, može. Danas oko 18 sati i 30 minuta obavještene ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo da je u ulici Trmežanovog prijateljstva do broja 16 na asfaltnoj podlozi zatečen mlađi muškarac koji ne daje znake života. Odmah na lice mjesta upućeni su patrole naših policijskih službenika koji su dokupili takve informacije te osigurali lice mjesta. Nakon toga obavještene tužilaštvo kantona Sarajevo, čiji je tužilac izašao na lice mjesta i trenutno rukovodi uviđajem koji dobili naši policijski službenici, a angažiran je i sudski vještak medicinske struke koji će izvršiti pregled nastradalog i dati više informacija o eventualnim povredama i nastanku povreda te uzroku smrti. Naši policijski službenici poduzimaju sve mjere aktivnosti paralelno sa uviđajnim radnjama na terenu kako bismo prikupili sve moguće više informacije i činjenica u vezi s događajem, te u potpunosti ga rasvijetli, identificirali osobu koja je preminula kao i osobe koje bi se mogle dovesti u vezi s učinjenjem krivičnog djela.